Bitcoin je danas krenuo sa silaznom putanjom i ja kažem, ajmo mojim gledateljima ukrasti minutu, dvije vremena da pojasnimo neke stvari, da ponovimo neke stvari, da pogledamo neke stvari. Mislim da će biti jako zanimljivo. Ostanite, vraćamo se za 9 sekundi. Veliki pozdrav svima, dobrodošli na kanal kripto teme, Bitcoin danas jedan lagani, lagani pomak pomak prema dolje nakon dugo, dugo vremena skoka, odmah je nastala panika panika ljuta, panika na tržištu 4%, 4% pomicanje prema dolje, međutim kad ga pogledamo ovako i ne izgleda tako strašno ili tako od samih, od samih početaka do današnjeg dana, međutim ima neki osjećaj da ljudi e, još nisu osvijestili neke stvari i da bi možda bilo dobro da ih ponovimo, pogotovo za mnoge nove gledatelje čisto da ljudi osvijeste u kojem se mi sad trenutku nalazimo. Jer mislim da ljudi nisu svjesni u kojem trenutku se e, nalazimo. Mislim da su malo omamljeni e, ljudi koji su, koji su u kriptu i e, razmišljaju brzo razmišljaju danas do sutra, jučer prekjučer šta će biti sljedeći tjedan i da onda na trenutke zaborave uopće gdje se mi nalazimo, u kakvoj fazi na tržištu kakva je situacija, šta se događalo u povijesti u prihalving razdoblju, šta se događalo u povijesti u posthalving razdoblju, šta se dogodilo svaki puta do sada. Nije garancija da će se dogoditi ovaj puta u, u tom razdoblju koje ide i zato smo tu da lagano damo neka svoja mišljenja. Ali prije toga moram reći, sve što kažem je isključivo moje vlastito mišljenje, nije financijski savjet, nije kripto savjet, kripto tržište je rizično i na ovom kripto tržištu vi sudjelujete na vašu vlastitu odgovornost, sami donosite odluke i ovdje se ništa ne smije shvatiti kao financijski savjet, kripto savjet, nagovor na kupovinu, nagovor na prodaju, bilo što. Pričam neku svoju priču, živim jedno svoje putovanje, ko će to pratiti, neka prati ko neće, ne mora, ali neka ostane na tome. Tako da hvala vam na, uh, od srca na, na razumijevanju. Prvo želim vam pokazati jednu stvar. Želim da pogledamo zajedno uh, jednu, jednu, jednu stvar. Evo nas ovdje. Uh, trenutak u kojem se nalazimo, gore, euforija, ludilo, uh, u posljednje vrijeme, imali smo na dnevnoj bazi, Bitcoin je probijao ATH iz dana u dan, iz dana u dan. Međutim, ova, prav, ova plava linija ovdje, uh, ljudi, to je trenutak kad je prošli put, 11.5.2020. godine, bio Bitcoin halving. To je posljednje prepolavljanje. Ako imalo znate Bitcoin, ako imalo znate o čemu se radi, ako ste barem malo proučili, onda znate te osnove, znate da svake četiri godine imamo prepolavljanje tog Bitcoina, prepolavljanje nagrada, znamo da sve manje Bitcoina dolazi na tržište. Svi znamo mjesecima kasnije što se dogodi, ne samo prošli puta. Vratit ćemo se natrag na ovo, vratit ćemo se natrag na ovo, možemo pogledati svaki prošli halving. Svaki prošli halving, ova plava linija ovdje, ova plava linija koju vidite, to je trenutak kad se dogodio halving, nakon toga crna linija gledamo cijenu Bitcoina i povijesna eksplozija Bitcoina. Znači možemo kad, ako ćemo pričati o halvingu 2013. godine i nakon toga jedan all-time high, drugi all-time high. Onda smo imali novi halving između 2016. 17. godine, opet jedno vrijeme bilo jedno lagano zatišje i nakon toga eksplozija cijene, novi ATH. Nakon svakog tog ciklusa, unutar svakog tog ciklusa mi smo ulazili i u korekcije i u razno razne euforije, depresije euforije, depresije, puno toga u svijetu se događalo i tako dalje, međutim Bitcoin je uvijek zadržao se na tom svom pravcu imamo halving treći halving, 2020. godina pogledajte ljudi prema 2021. mnogi od vas su bili svjedoci pogotovo toga, tog halvinga i tog post halving razdoblja. Opet se povijest ponovila, prepolavljanje nagrada, povećavanje interesa za nečim čega je sve manje u ponudi, opet smo imali situaciju, eksploziju, all time high, novi all time high i tako dalje. Nakon toga ulazimo u jednu depresiju na tržištu, puno toga se događalo ovaj, u cijelom svijetu, počevši znači, od pada od pada FTX, preko pada Celsjusa, preko uh, Trier Capitala, preko uh, Terra Lune, prema, preko ko zna koliko, uh, samo prošle godine imamo podatak, uh, preko 68 kripto mjenjašnica je propalo, razno razni, znači, negativni događaj su se zbili na tržištu, imali smo jednu korekciju, jedan bear market kojeg smo, hvala Bogu, preživjeli, Uh, malo smo mijenjali svoje taktike, tražili smo altove, tražili smo nešto drugo, tražili smo low capove da se iščupamo, da zaradimo lovu. Uspjeli smo u tome sve super, sve pet. Međutim, mi sada idemo prema četvrto mjesecu, idemo prema četvrtom mjesecu uh, ove godine, idemo u vrijeme kad ulazimo u novi halving. Da li će se ponoviti ovakva jedna situacija? Bilo bi sve u fazi naklapanja, bilo bi sve u fazi nekog pametovanja, nekog pozicioniranja mene kao nekoga tko će nekom solid pameti govoriti šta će biti sutra. Znači, ja nemam čarobnu kuglu i ne postoji osoba koja zna gdje će tržište ići. Ali htio bih si postaviti pitanje, da li se mi nalazimo, da li se mi nalazimo u nekom vremenu, u nekom vremenu gdje ćemo mi zaista doživjeti četvrti put u povijesti nakon Halvinga eksploziju. A vi znate šta bi bilo Doživjeti tu eksploziju a da uđemo u taj halving. Da uđemo u taj halving. Sa 50-60 tisuća. Šta bi to značilo za Bitcoin i da li to znači da bi mi do kraja ove godine, početkom iduće godine mogli zaista imati probijanje tih čarobnih brojki. To taj mokri san, mokri san svakog čovjeka u kriptu koji kaže. Bitcoin na 100 tisuća i tako dalje. Projekcije mnogih su i puno veće, međutim ne bih se ja volio hvatati za projekcije, jer mnogi koji su govorili ljudima Bitcoin probija 100 tisuća, baš ti su prodavali na 50-60 tisuća prošle godine i praznili se, ali mi je bilo potrebno da stvore narativ ljudima da ljudi ne prodaju na 50-60 tisuća, ovi mali. Tako i sada imamo situaciju, sad se stvara narativ, Bitcoin ide na 150 tisuća, Bitcoin na 200 tisuća, kad oni stvore narativ, Bitcoin ide na 150, Bitcoin ide na 200, niko živ ga neće htjeti prodavati na 90 tisuća ili na 110, jer bože moj, ide još, ide dalje. Tako da, ne bi volio ulaziti u te projekcije. Međutim, želim vam još nešto drugo pokazati, kad ste, kad ste već ovdje, kad ste već ovdje, kad ste već ovdje, da se vratimo još jedan puta u prošlost i zanima me sada kad svi už uživate u ovom trenutku, kad svi uživate u ovim ludilima, kad svi uživate, pogotovo posljednjih mjesec, dva dana, bilo je, bilo je za povijest, prate cijelu ovu priču. Mene zanima koliko vas je spremno ponoviti povijest i čekati ovdje od 9.4.2021. Čekati ovdje, znači, šesti mjesec ili ovdje sedmi, znači četvrti, pet šesti, sedmi, četiri mjeseca. Koji od vas spreman sada na četiri mjeseca potonuća, depresija, ne daj Bože ako se dogodi korekcija, tko je od vas spreman biti mrtav hladan, mrtav hladan, holdati one altove koje ima jer vjeruje da će dugoročno nešto napraviti i ne samo biti mrtav hladan i holdati, ih, nego ih možda i kroz DCA još dokupljivati i tražiti neke potencijale za budućnost, a ne uh, upasti u paniku i prodavati, prodavati, prodavati i bježati misleći da je ovo kraj svijeta, da je gotovo, zato jer je Bitcoin malo kihnuo. Bitcoin je malo kihnuo, ok, kad Bitcoin malo kihne, svi se prehlade, sve super, sve pet. Međutim, mi još nismo ušli u halving. Mi još nismo ušli u halving i htio sam da osvijestimo trenutak u kojem se mi nalazimo. Sad svi razmišljaju uh, low cap onaj, low cap onaj, uh, ovaj, ko će otkriti koji projekt, ko će ga iskopat ranije, ko će, ali bojim se da su se ljudi pogubili i da ne svaćaju u kojem se mi blaženom trenutku nalazimo. I ja osobno sam baš euforičan kad osvijestim trenutak, euforičan sam kad vidim širokim očima šta se događa na sceni i pri samoj pomisli na što bi kripto scena i cijelo tržište moglo izgledati u sljedećih godinu, godinu i pol dana i mislim da zaista trebamo se pripremiti, dobro se vezati i da će tu biti ludog poljetanja. Možda i sljetanja prema dolje prije tog ludog poljetanja, ali Bože moj, znate, u avionu morate biti vezani i kad poljeće i kad se sljeće. Tako da, ovaj, hvala vam najljepša. Večeras od 8 sati smo u live streamu. Želim vam dobrodošlicu, već sada je chat otvoren, tako da možete kliknuti na live stream, pridružite se ako imate neke teme, neka pitanja, da otvorimo neke rasprave, već sada možete ući u interakciju, a od 8 sati ćemo ići malo ozbiljnije. Hvala vam najljepše!